Naša najbolja gimnastičarka Tina Erceg također je namjestila Atlas kod Vladimira Tomljenovića i s obzirom da je Tina vrhunska sportašica, pustili smo je da nekoliko dana ona sama osjeća svoje tijelo i nama odgovori kakvi su rezultati namještanja Atlasa. Evo Tina, prošlo je koliko dana od namještanja Atlasa? Evo, prošlo je 3-4 dana od namještanja. Eto, prvi dan je bila mala upalica i s obzirom na sport da se puno tu vrtimo, skačemo, onako taj prvi dan se nisam baš nešto najbolje osjećala, ali eto, nakon vikenda sad je li to odmor, je li to napokon nešto silo. Eto, osjećala sam se tako jučer nekako lakše i ok, nema više nikakvih tegoba, znači taj jedan dan je bila samo upala, ovo ostalo je dobro za sad. Kad smo bili kod Vladimira vidjeli smo da glava nije baš išla savršeno, iako bi netko rekao za gimnastičarku da glava ide savršeno lijevo i desno. Je li se već osjeća taj napredak u pokretima glave? Da, pa nekako taj opseg, znači lijevo, desno je stvarno onako, to mi je dosta lakše i recimo bolile su me stalno onako nešto između lopatica, ali to je više bilo od umora od nečega, pa eto, nadam se da će bar ti boli da ću to manje osjećati, a inače imam problema onako s glavoboljama, migrene. Je bilo ova 3 dana glavobolje? Pa nije ova 3 dana bilo i eto, najviše se nadam radi toga da će i radi sporta da će biti to sve ok. Je glavobolja isto velika smetnja jednom sportašu? Tako je, slažem se s obzirom da pogotovo moj kući baka i tata, eto, ja sam mislila da je to nasljedne te migrenice i tako znaju mene koji put uhvatiti, onako, to je stvarno mi onako blesava bol, eto, nadam se da će bez toga od sad biti. Pa evo, nakon što ste namjestili Atlas, uvjerit ćete se da migrene nisu nasljedne, a većina ljudi u stvari misli da su nasljedne, ali još važnije, jeste li vi drugima pričali o namještanju Atlasa i jeste li primijetili kako ljudi mišljenje imaju o tome? Pa pričala sam prije nego što sam došla, eto, dobila sam par onako pozitivnih da je to dobra stvar, ali to nije baš previše ljudi radilo i onako malo su skeptični, malo se boje šta će biti s vratom, onako, možda čak ni ne vjeruju tako u tu teoriju, ali eto, ja mislila sam da nemam šta izgubiti, eto, to sam napravila i nadam se, za sad mi je dobro, nadam se da će osobi još bolje. A niste imali nikakav strah da neko dira vašu kralježnicu? Jer većina ljudi kaže, pa neću ja pustiti nekoga da dira moju kralježnicu. Evo, vi ste baš bili hrabri, još ste vrhunska sportašica. Pa dobro, ja sam u jednu ruku malo i blesava, pa eto, to možete, to onda nema straha to uzeti pod to, ali eto, inače nisam očekivala da će biti tolika bol, inače bol je pri zahvatu stvarno velika, ali za te 2 minute, ako će to za cijeli život nešto promijeniti, onda se valja istrpiti to. Pa evo, još ćemo pratiti rezultate, ovo je nakon 3 dana, a sada se tijelo samo iscijeljuje, pa će rezultati dalje biti još bolji. Tako je, nadam se isto da će sve ove tegobice od nekakvih ozljeda, da će to sada sve malo onako na mjesto stati i te glavobolje, migrene, eto. Možemo li malo snimiti trening? Može slobodno. Hvala.